To da je današnja rasprava odgođena, to je dobro. Prateći 3 godine unazad, uvijek dan, dva prije rasprave u izvješću državnog odvjetništva u Saboru, pokrenu se velike akcije. Ja ću predložiti Hrvatskom saboru da ubuduće u radu državnog odvjetništva raspravljamo 4 puta godišnje, kako bi oni što intenzivnije radili se to očito pokazalo veoma uspješnim i korisnim. 5 godina zaredom nisam podržavao njegovo izvješće i to uvijek iz istog razloga, tako će se ovaj put postaviti područje kaznenog dijela koje se odnosi na zaštitu prava radnika iz zakona i kolektivnih ugovora. Po meni nije dovoljno bio predmet interesa i rada državnog odvjetništva. To je samo dokaz da korupcije u svakom segmentu društva ima i da smo tek počeli grebati po površini. Pa mislim da bi to bilo u skladu sa jednom takva ostavka, jednom u skladu sa time da u takvim slučajevima zaista bi se trebala dati ostavka. Međutim, kad su fakulteti u pitanju, postavlja se pitanje što rade naša sveučilišta. Skrivajući se iza apsolutne autonomije, oni zapravo toleriraju ovakvo ponašanje.